Najbolje mi kažu, ne mreš ti bit Bosanac, izgledaš kak neki intelektualac. Peđa Bajović rođen je u Crnoj Gori, odrastao u Srbiji, vuče bosanske korijene, a živi u Hrvatskoj. Kada vas pritom priroda još podari genima za dobar humor, onda imate velike šanse postati najbolji stand-up komičar veteran u cijeloj regiji. Upravo se tom nagradom okitio ovaj šarmantni gospodin koji šale zbijati zna. Ako već govorimo u statistikama, treba izdržati. Ja izdržavam evo već 9 i kusur godina, ne odustajem. Ne odustajem, bez obzira što, kažem, iza sebe imam preko 1000 nastupa. Obišao sam 15-ak zemalja, čak sam i po kontinentima nastupao i nastupam i na engleskom. Živim od toga. U doba kada nam se u glavama roje tmurne misli, a briga za opstanak nam je na prvom mjestu, čini se da smijeh pada u drugi plan. Još uvijek kad kažeš da si stand-up komičar, još uvijek to nema neku, kako bih rekao, jasnu konotaciju. Šta to jest? Jel si ti neki glumac, jel si ti si jednostavno komad budale ili ovi koji znaju sve. O, stand by, da, stand by, ja to znam, ja to gledam, ne? Pa da pojasnimo, manje ili više šaljiva osoba, takozvani stand-up komičar, stojeći, šalama i pošalicama zabavlja publiku. Najbolje prolazi aktualna politika, ali to moraš biti, to je unutar 24 sata i to je bubneš i čao. Međutim, politika je relativno dosadna stvar. Ono što uvijek prolazi su muško-ženski odnosi. Muško-ženski odnosi, dakle, i toaletni humor. Ljudi se smiju onome što ulazi i izlazi iz njih. Točka. Peđa publiku s nogu zabavlja već gotovo cijelo desetljeće, no prije se bavio, rekli bi neki, i ozbiljnim poslovima. Ako kažem da sam bio i kadet u zrakoplovstvu i da sam bio i novinar i da sam bio i menadžer i da sam bio i prevoditelj i sve to, dakle, to je kriza profesionalnog identiteta. Kad sam odlučio, pa kad sam slučajno ušao u to preko nekakvih radionica i kad sam pokupio prvog komada. Postati uspješan stand-up komičar nije lako. Potrebni su i urođen talent, ali i dobra priprema. No ni to katkad ne garantira dobru reakciju publike. Koliko me voliš? Koliko, želiš baš statistički znat, kao koliko me voliš? Puno, puno te volim, puno. Koliko od 1 do 100? Od 1 do 100 koliko? 100? Samo 100! To nije dovoljno. Postoji taj jedan problem, a to je da ti misliš imaš foru, imaš misao, imaš šalu koja će... Biće posljedica. Neko će umrijeti u publici. Ništa. Tišina. Zrikavci tamo negdje u pozadini. Ili usput, onako, što bi rekao naš narod, en passant, bubneš neku glupost i to postane tvoja glavna fora sljedećih 10 godina. Brojne istraživanja pokazuju kako žene kod odabira idealnog muškarca na prvom mjestu ističu humor. Peđa je toga itekako svjestan. Nekad iskoristim to, pa spasim brak. 2-3 puta dnevno. Ukoliko još niste, utoliko predlažemo da se što prije nasmijete na nastupu nekog stand-up komičara.